nogometaši Rijeke pobijedili su Torino 1-0 i izborili polufinale 68. izdanja Kvarnerske rivijere. U zadnjoj utakmici u omišljskoj skupini Rijeka je bila bolji takmac u ogledu s talijanskom momčadi. Početak je snova za Rijeku. Knežević je srušen u kaznenom prostoru, osiguran egzekutor s bile točke iz Čira. Rijeka je nastavila visoko pritiskati gosti iz Pijemonta i mogla je možda i povećati vodstvo, ali Talijani su se dobro branili i rezultat se do odmora nije mijenjao. Nastavak nije ponudio previše uzbuđenja. Rijeka je kontrolirala utakmicu čak i kad su gosti bacili sve karte u napad pred kraj utakmice. Na kraju možemo zaključiti da Rijeka rutinskom predstavom zasluženo kao prva prošla omišaljsku skupinu. Rijeka Torino 1-0, pobjeda za prvo mjesto u skupini, treneru, evo i Torino koji je bio već otpisan prije ove utakmice, pokazao se u dobrom izdanju, ali vaša važna pobjeda za plasman u polufinale. Pa da, pa gledao sam ih ja i kroz prve dvije utakmice, znači to je jedna dobra ekipa, možda nisu imali sreću u te prve dvije utakmice, dobro smo se pripremili za njih, znali smo šta nas čeka i evo na kraju smo zabili gol, pobjedili i evo prvi smo u skupini. Polufinale, očekivanja, evo prema sadašnjem raspravu igramo protiv Šturma. Pa evo, nama je bio cilj da prođemo grupu. Nama je bio cilj da prođemo grupu, ali normalno da želimo igrati u finalu na Rujevici. Puno hvala i sretnom polufinalu. Hvala. Domaćini s Otoka bili su široke ruke i podijelili nagrade za najbolje ekipe i pojedince u skupini koja se igrala u Omišlju. Tako je David Šćira odnio nagradu za najboljeg strijelca, dok je ministar riječke obrane Sven Blečić svojim dobrim igrama zaslužio trofej najboljeg igrača između ove četiri momčadi. Sven, čestitke na pojedinačnoj nagradi, ali što je puno bitnije, ekipa Rijeke pasirala se u polufinale Kvarnerske rivijere. Prvo malo tvojih dojma i kako se zadovoljan ovim prvim dijelom turnira? Pa, kao prvo hvala vam, a mislim da smo zaslužili ovo prvo mjesto u grupi i nadam se da ulasku u finalu u nedjelju i osvajanju Kvarnerske rivijere. Mislim da smo prvu utakmicu malo slabije otvorili, ali smo kasnije bili odlični i to pokazali. Šta očekuješ od polufinala? Evo čeka vas, ne znam da li znaš, čeka vas Šturm u polufinalnoj utakmici. Pa sigurno očekujemo jednu tvrdu utakmicu, ali nadamo se prolasku i u finalu.